Dobar dan. Evo ponovo sam u šumi, pa ću malo potražiti tu po mjestima gdje još nisam bila. Evo prvog nalazića. Što je to? Šeflja. Evo nešto. Što bi to bilo? Čega bi to bilo? Dio nekakvog okova. A gle to. Kakav je to okov. Nekakav klin. Evo nešto, evo nešto. Šta je to? Što bi to bilo? To me podsjeća kao da bi to moglo biti nekakav gumb. Gumb nekakav. Odlično. Odlično. Evo i novčića. Evo novčića. Evo novčića. Što je to? Čovječe. Svastika. Pa da li je to moguće? Gle, 10 feninga. Wow, super. Koja je to godina? 10 feninga. Koja je to godina? 38. 1938. 10 feninga. Super. To je Švab izginuo. Čovječe. Deset feninga. Rajh. Odlično. Odlično. Iznenađujuće. Evo i čahure. Evo i čahure.
Ništa se ne vidi. Gle, nešto. Gle, što bi to bilo? Što bi to bilo? Evo jedno puščano zrno. Evo nešto, teško, teško, metalno. Komad željeza. Evo, ovo je današnje smeće za recikliranje. Ništa od toga tu nije vrijedno. A ovo su današnji nalazići. Patrona, puščano zrno, jedan gumb, metalni, bakreni, i novčić. Jedan rajh, 10 feninga i od 1938. godine. Super. Super. To bi za danas bilo sve. Hvala na gledanju i lijep pozdrav. Doviđenja!